Dobar dan, nalazimo se ispred ulaza u prahistorijske tunele Ravne, a ovo je emisija Jedno pitanje sa Ajdin. Danas to pitanje postavljam gospodinu pored sebe. Možete nam se predstaviti ko ste i odakle vi ovdje kod nas? Ja sam Amer Habata, po vokaciji sam doktor stomatologije, inače se liječim od skleroza multiplex, koju imam već 11 godina. Prvi simptom je bio jaki bol u prijedjelu uha s desne strane. To je karakteristično za ovo oboljenje, inače, da sam se liječio tegretolom i tako dalje. Međutim, za ovu vrstu bolesti ne postoji nikakav lijek. Istraživao sam i dan danas istražujem. Nisam mogao uopšte, osim operativnog zahvata, koji nije garantovao uopšte da ćemo to riješiti na jedan... Prije koliko se pojavili? Prije 11 godina ja sam dobio taj jaki bol koji je jako težak. Jednostavno u prijedjelu u desne strane, u prijedjelu, znači, desnog, jeste, ispred uha. Trošio sam svega i svačega, osim ovih lijekova, sam sam istraživo, tražio sebi lijek. Međutim, nisam mogao pronaći. Ja sam prije dvije godine, boravio, ili treća godina, u stvari, boravio sam ovdje u tunelima i savjetujem sve kolege da se malo zainteresuju za ovu oblast i za pacijente koji imaju iste bolove. Mogu i slobodno poslati ovdje, iako ovi ljudi iz arheološkog parka, oni jednostavno kažu da nema garancije, zato moj savjet svakom od mojih kolega da jednostavno upute ljude na tunele Ravne, jer ja ću biti garancija da je meni taj bol jednostavno nestao. Nakon par dana ja više nisam koristio tablete. Među ostalog, imao sam jako visok krvni pritisak, 180. Posle tunela Ravni moj pritisak je sada 130, 140. Možda najviše 145, što znači da i to već 3 godine ne koristim ni lijekove za visoki krvni pritisak. Kada ste došli prvi put na tunele, prije koliko? Prije 3 godine, prije ovo mi je drugi put. Ja imam namjeru da ovdje provedim jedno desetak dana, da jednostavno vidim što se tiče moje bolesti, koliko ću uznapredovati liječenje. Prvi put kad sam došao prije 3 godine, dakle već da se dugo godina liječila multipleskleroze, nije pomagao taj bol. Znači 11 godina. Onda prije 3 godine dolazite ovdje, koliko ste boravili ovdje tada? Samo 2 sata. Samo jedan ulazak u tunel? Samo jedan ulazak u 2 sata, ja sam specijalno samo došao da probam. Jer nemam ja, kad čovjek dođe do jednog zida, on dalje ne može, znači on traži sam. Pa tamo se za svaku slamu što kaže. To je... kad se čovjek dobi, znači da jednostavno moj prijedlog je svim ljudima koji posjeduju bilo kakvo oboljenje, ako je ovome što ja sada svjedočim, znači riješio sam 2 problema, vidjet ću u budućnosti sada i ovo sve što sam boravio, ja istražujem i dalje, jer moja bolest je bolest sa 1000 lica, tako me još nazivaju, znači... Na različan način se ispoljava. Da. I govorili da ste imali, da su vam davali neke opcije operacija i... Sad malo prije sam ja vama to rekao, na koji način oni pokušavaju da riješi taj problem bola, ali garancija ne postoji. Znači, može i operativni putem, ali bol može biti i učestali i žešći. Tako je, znači, moja bolest je bolest sa 1000 lica. Idemo jedno po jedno lice otkrivati. Idemo jedno po jedno otkrivati, pa ćemo se opet sigurno svesti. Ja sam uvijek rad za neku izjavu, mada kameru ne volim, ali to, šta je tu?